Službeni automobil do predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine Bože Ljubića, koji je utorak navečer ukraden u sarajevskom naselju Breka, jučer je pronađen na Sokocu. Radi se o skupocijenom automobilu BMW 5, čija se vrijednost procjenjuje na blizu 80.000 maraka. Ovo je druga krađa ovog automobila u posljednje dvije godine. Interesantno, i tada je pronađen na području istočnog Sarajeva. Sve se odigralo u utorak oko 18 sati kada se Ljubić u službenom automobilu dovezao do sarajevskog naselja Breka gdje se nalazi njegov stan. Vozač je automobil parkirao ispred zgrade gdje je ostao manje od sat vremena dok su unosili stvari u stan. Po izlasku iz zgrade automobila kojim se Ljubić treba odvesti na večeru sa predsjednikom Hrvatskog sabora Josipom Lekom više nije bilo na parkingu. Jučer je službeni BMW 5 Bože Ljubića pronađen na Sokocu u mjestu Kaljina. Vizualnim vozila uočeno je da je prednje ljivo vjetrobransko staklo polomljeno, dok nisu uočena oštećenja na ulošcima brave za startovanje niti na vratima vozila. Inače, vozilo je vlasništvo parlamentarne skupštine BiH. Ovo je drugi put u dvije godine da je ukraden isti automobil Bože Ljubića. Ista situacija dogodila se 2011. i opet je automobil pronađen u istočnom Sarajevu, u julu mjesecu i to u mjestu Krivo Dolina Palama. Budući da se radi o skupocjenom automobilu marke BMW, nije iznenađujuće da je ukraden. Automafija se, tvrdi Milan Božić, šef odsjeka za imovinske delikte MUP-a kantona Sarajevo, specijalizirala upravo za ovakve krađe. Nema namjenskog, odnosno nema tipovanih vozila određenih ličnosti ili vozila ljudi određenog imena i prezimena. Sve se to radi na način da je, opet ponavljam, izvršioc krivičnih djela najbitnije otuđiti vozilo bez obzira čije je ono i o kome se radi, da bi otuđenjem tog vozila pribavio sebi protupravnu imovinsku korist. Iz službe za zajedničke poslove parlamenta Bosne i Hercegovine ističu da su se u posljednje četiri godine dogodile dvije krađe njihovih automobila i to oba puta riječ je o automobilu Bože Ljubića. Navode i da je taj dan apsolutno bila ispoštovana procedura korištenja službenog vozila, budući da član kolegija parlamenta Bosne i Hercegovine prema pravilniku automobil ima na raspolaganju 24 sata.